Evo, jako mi je drago da smo uspjeli nadigrati i Andreja Plenkovića i Gordana Jandrokovića, predsjednika Hrvatskog sabora koji nije našao za shodno u jeku jedne, ne može se to nazvati afere u jeku, jedne epske pljačke u INA-i i istovremeno rasta cijena energenata ne sazvati izvanrednu sjednicu sabora koju je oporba tražila. Uspjeli smo, dakle, se danas ovdje okupiti, poslati poruke hrvatskim građanima, što je najvažnije, dakle, da neće biti ostavljeni u ovoj krizi, da ima onih koji misle na njih i koji se neće miriti sa činjenicom da je korupcija te Plenkovićeve koruptivne klike prodrla u sve segmente našeg društva. Ne samo u naše javne tvrtke ili tvrtke gdje država ima velike udjele. Isto tako, drago mi je da smo se usuglasili oko zaključaka i da smo najavili daljnje oporbene aktivnosti i ja ću evo samo za kraj biti malo hrabriji od kolege Grbina, ja ću pozvati ljude na prosvjed. Dolazak na prosvjed ne znači da se slažeš s organizatorom, dolazak na prosvjed ne znači da ćeš potpisati svaku rečenicu tamo na tom prosvjedu i prosvjed ne znači da netko dolazi zbog poziva, ne znam, Grmoje ili nekog drugog iz opozicije. Ljudi dolaze i doći će na prosvjed jer im je dosta ove pljačke, a tri zahtjeva koje su organizatori prosvjeda stavili, ja mislim da svi mi iz opozicije možemo potpisati. To je odlazak vlade, raspisivanje izbora i raspisivanje ukradenih referenduma. Dakle, pa neka narod odluči što o tome misli. Dakle, tu ništa sporno nema. I evo, ono što mogu za kraj reći, ja bih volio da se građani okupe, da prosvjed protekne mirno. Zašto mirno? Zato što bi HDZ želio incidente i nemire i da prikaže, dakle, sve one koji prosvjeduju protiv ovakvog načina upravljanja državom, da su nekakvi ekstremisti, da su nasilni, da žele rušiti institucije. Mi hrvatske institucije želimo graditi, ali njih se može graditi samo ako iz tih institucija maknemo one koji su ih stavili u određeni koruptivni stisak, koji su ih okupirali. Ovo je zarobljena država, nama je dosta zarobljene države, mi želimo Hrvatsku slobodnu od korupcije. Hvala. Dakle, jače alate sigurno nismo imali, jer da smo ih imali, sigurno bismo ih iskoristili. Ovo je najjače što smo mogli. Dakle, možemo, imamo nekoliko još mogućih načina djelovanja, ali mi ćemo ovu priču održavati. Mi nećemo dopustiti da ova priča padne u zaborav. Ja osobno kao predsjednik Antikorupcijskog vijeća imam određene alate koji će vam biti jako zanimljivi. Ali o tome kada dođe vrijeme. Zašto ne bi ja... Dakle, ovo nije pitanje, mi svakog petka glasujemo ne s ljevicom, nego na primjer s HDZ-om oko nekakvih zakonskih prijedloga ako su oni dobri. Isto tako s ljevicom ćemo se usuglasiti oko toga, ja mislim da svaki čovjek u ovoj zemlji, neovisno o svom svjetonazoru, pogledima na život, je svjestan toga da ova država ne može naprijed ako se ne obračunamo s korupcijom. Bivši premijer Tihomir Orešković je rekao da samo riješimo javnu nabavu, 5% bi nam rastao BDP. Imamo ovu analizu Europskog parlamenta gdje Europski parlament je izračunao da gubimo godišnje 60 milijardi zbog korupcije. Ja mislim da su to konzervativne procjene. Dakle, ja nemam nikakav problem s mojim Metkovićem hodati. A znate zašto još nemam problem hodati s ovim Metkovićem? Zato što sam zajedno sa ekipom i gradonačelnikom Božom Petrovim vratio sve dugove, ponašao se odgovorno i časno i nemaju mi što prišiti. Nek se ispita sva moja imovina, nek se ispita sve ono što sam radio i kao zamjenik gradonačelnika i kao onaj
koji je evo već dugi niz godina na ovoj nacionalnoj političkoj sceni. Ja se nemam razloga bilo čega sramiti. Pogledajte. Evo kolega Bulj. Može pripad onda gospodin Bulj. Vjerujete li vi gospodin Filipović kad kaže da nije imao potrebe sa školom? A ja to ne znam, ja u to ne mogu ulaziti, ali ja evo dajem vama jedan hint medijima. Ova ista tvrtka je nabavljala za INA-u maskice i dezinficijense. Zamislite da ste osnovanom firmom koja ima sjedište u istoj zgradi gdje je Ministarstvo gospodarstva i ministar gdje stoluje tada ministar Tomislav Ćorić, da ta tvrtka nabavlja maskice za jednu tako veliku kompaniju, tek osnovana firma, Only Men Stuff, zanimljivo ime, da nabavlja maskice u jeku ove krize, dakle kada smo imali oko koronavirusa. Ajde malo se raspitajte ili pitajte ko je potpisao tu odluku o nabavci u INA-i, dakle tih maskica i dezinficijensa. Pa ćemo možda... Ne, malo se, potrudite se malo. Treba se malo potruditi, raspitajte se malo, a mi nastavljamo. Ne valja sve karte odmah otkriti. Ovo će biti jedna zanimljiva igra u kojoj je Plenković, možda vam to nije sada u ovom trenutku, možda nije svima jasno, ali na ovom rejtingu je Karamarko odlazio iz HDZ-a. HDZ na prošlim izborima imao 36%, sad ima tanku većinu u Saboru, 76 ruku. Što se može, pitanje za Plenkovića, što se može s 24%, a bit će i niže.